kako možemo od stare nogavica traperica napraviti jednostavnu jastučnicu za jastučić koji će nam biti i ukras u dnevnom boravku i poslužiti svrsi kod izležavanja pred televizorom. Nogavicu ćemo rastvoriti da dobijemo ravan materijal, koliko toliko ravan. I onda ćemo ga označiti. Recimo 33 cm u svim smjerovima. Nakon toga ćemo višak materijala odstraniti. Sljedeći korak je da zatvorimo jastučnicu sa svih strana. Ostavit ćemo samo mali otvor za punjenje. Ovdje nećemo ići do kraja kako bi ostavili mjesta za okrenuti jastučnicu i u nju staviti punjenje koje može biti ili sintetičko vlakno ili spužvice ili čak krpice od stare odjeće. Jastučnica je gotova. Kada smo je napunili do željene veličine i punjenja, dio koji je ostao otvoren spojimo i zadnji šav zatvorimo. I to je sve.